Gledajte, u današnjoj emisiji ću vam govoriti koji su prvi jasni simptomi da imate bubrečne kamence i govorit ćemo o onim učestalim uzrocima da imate same bubrečne kamence pa da se znate pomoći i primijetiti samu bolest u onim prvim fazama samoga oboljenja. Koji su simptomi bubrečnih kamenaca? Prvo će biti intenzivna bol u leđima i na boku. A najčešći, najkarakterističniji simptom je iznenada oštra i jaka bol, osobito u bočnom dijelu leđa ili u donjem dijelu rebara. A bol može zračiti prema trbuhu, preponama ili genitalijama. Drugi simptom će biti bol pri mokrenju. Kada kamen prolazi kroz mokraćne kanale, može uzrokovati žarenje, peckanje i bol tijekom mokrenja. Treći simptom je česta potreba za mokrenjem ili osjećaj neispražnjenog mjehura. Kamenci mogu iritirati mjehur ili mokraćnu cijev, što izaziva učestalo mokrenje i hitnost mokrenja. Četvrti simptom će biti promjena boje mokraće. Mokraća može biti tamna, ružičasta ili crvena zbog prisutnosti krvi ili hematurije uzrokovane iritacijom sluznice mokraćnog tratka. I često kada imate te bubrečne kamence i kada oni krenu izlaziti, u sve ove navedene simptome osobe često imaju kroničan umor ili ćete imati osjećaj na slabosti, povraćanja, generalne mučnine, čak bi mogli puno puta imati onu zimicu, tresavicu, osjećaj generalne slabosti. Svi ovi simptomi ukazuju da imate bubrečne kamence, a njih naravno želite izbjegavati i spriječiti da se uopće ne događa. Međutim, koji su uzroci bubrečnih kamenaca? Prvo, povećana koncentracija tvari koje formiraju kamence. A najčešći uzrok bubrečnih kamenaca je visoka koncentracija kalcija, oksalata, mokraćne kiseline ili fosfata u mokraći, što dovodi do kristalizacije i stvaranja kamenaca. Drugo će biti nedovoljan unos tekućine, jer nedostatak dovoljne hidratacije smanjuje volumen mokraće, što povećava koncentraciju kristaloformirajućih tvari i potiču stvaranje kamenaca. Treće će biti prehrana bogata solju i proteinima životinjskog podrijetla. Prekomjeran unos soli i proteina može povećati izlučivanje kalcija i mokraćne kiseline u mokraći, a čime raste rizik od stvaranja kamenaca. Te možete jesti puno hrane bogatu sa oksalatima, poput špinata, cikle, orašastih plodova i čokolade, što može povećati rizik od osoba sklonim samim kamencima. No što morate voditi računa, nažalost, određeni broj osoba ima genetsku predispoziciju za razvijanje bubrečnih kamenaca, pa recimo takve osobe imaju povećani rizik od pojave samih bubrečnih kamenaca. Međutim, ono što još može razviti biti će poremećaj metabolizma, stanja poput gihta, poremećaja kalcija u organizmu, prekomjerne proizvodnje mokraćne kiseline ili cistenurije, povećavaju rizik od nastanka kamenaca. Određene bakterije mogu razgraditi mokraćnu kiselinu i uzrokovati stvaranje infekcijskih kamenaca, te možete imati poremećaj mokraćnog protoka, to je stanja koje ometaju normalan protok mokraće, kao što su proširenje prostate ili suženje mokraćne cijevi. Sve ovo može doprinijeti bubrečnim kamencima. Ukoliko želite da vas ja osobno liječim od vaših bolesti i oboljenja i želite izliječiti vaše bolesti sa zdravim načinom života, prehranom i prirodnim lijekovima, nazovite Mario Lab Centar na brojeve telefona +385 98 91 79 200. Imate dvije mogućnosti kako ja liječim moje pacijente. Prva mogućnost je da dođete u moju ordinaciju i ću vas ja osobno učiti i educirati i napraviti specijalan program prirodnog liječenja zajedno sa najboljim prirodnim lijekovima na svijetu. Za sve osobe koji nisu u stanju doći u moju ordinaciju, apsolutno ne brinite, jer imate mogućnost mojih telefonskih konzultacija gdje vas ja liječim na potpuno prirodan i siguran način putem mojih programa koji dobijete direktno na vašu e-mail adresu. Ono što je bitno za reći, za pacijente i u ordinaciji i putem konsultacija osigurali smo sve najbolje prirodne lijekove na svijetu koji dođu direktno na vašu kućnu adresu. I onda ćete imati sve informacije kako prehrana i prirodni lijekovi liječe vaše bolesti na potpuno prirodan i siguran način.